Dakle, ovo je peta svojevrsna jubilarna, mali jubilej do duše, ali ovaj, obzirom na ono što, kako je to izgledalo prije 4 godine, od kuda smo krenuli, ovaj, zaista smo ponosni da smo došli do tuda, do kuda smo došli. Naime, kao što sam i na otvorenju rekao, prije 4 godine kada se rodila ideja o kreiranju jednog ovakvog događaja, on je primarnu namjeru imao skupiti jedan određeni broj stručnih ljudi iz hrvatskog zdravstvenog sustava, povezati ih na neki određeni način sa IT ekspertima, omogućiti im da u nekom užem krugu podijelila nekakva znanja i iskustva. Danas, 4 godine, odnosno 5 godina nakon toga, smo uspjeli to dignuti na razinu da na jednom mjestu imamo apsolutno sve relevantne ljude zdravstvenog sustava, i to ne samo Hrvatske, nego i susjednih i nekih drugih europskih zemalja, gdje možete naći, sresti i porazgovarati sa zaista svim relevantnim ljudima, počevši od ravnatelja bolnica, državne administracije, opet ponavljam, ne samo Hrvatske, nego i okolnih i susjednih zemalja, pa kao što vidite i uz podršku ove godine britanske ambasade, koja je također prepoznala interes i važnost ove konferencije, kao i predsjednica Republike, koja je nam također dala svoje pokroviteljstvo. Pa ja bih rekao da zapravo se često puta vodi polemika o tome jesmo li mi dobri ili smo loši. Ja, ono što ja osobno i mi kao neki organizator konferencije postavljamo pitanje u odnosu na što? U odnosu na ono što je nekakvo subjektivno mišljenje korisnika sustava, odnosno ljudi koji svakodnevno na neki određeni način koriste ili bolnice ili primarnu zdravstvenu zaštitu ili nešto drugo, ili usporedno sa nekim drugim zemljama kojima na kraju dana pripadamo, time što smo članica Europske unije, a i nekih naših ovoga susjednih zemalja, a i nekih s kojima se želimo sami usporediti. Tako da kad uzmemo u obzir nekakve relevantne podatke, ja bih rekao da naš zdravstveni sustav funkcionira izvrsno, da naravno ima jako puno prostora za razna unapređenja, naravno da ima još puno posla da se naprave neke određene stvari, ali uzimajući i parametre, i to provedene od neovisnih institucija, u nekim određenim dijelovima zauzimamo sam vrh nekih određenih servisa zdravstvenih koje pružamo, poput e-recepta, recimo, gdje smo drugi u Europi.